šokantno, znači meni je ovo šokantno, kad sam vidio ove podatke jednostavno nisam mogao vjerovati i želim ovo podijeliti sa vama. Ako imate onaj sklop u glavi da povežete dva i dva, shvatit ćete zašto ovo govorim i gdje bi ovo moglo dovesti u bliskoj budućnosti, zašto bi ovo moglo lansirati Bitcoin ne u orbitu, nego i gore u, u neku malo jaču galaksiju. Ali prije toga, naravno, podsjetnik noća se dogodilo opet ono što smo očekivali, četvrti u nizu, brutalan pogodak, samo da skratimo što se točno dogodilo, znači, stavio sam ovdje objavu, rekao sam svima da prodajem 15.000 komada fantoma na 0,574, onda sam u sučelju za članove rekao svim članovima kanala u koji projekt stavljam i evo u manje znači od 30 sati dogodilo se to da je od te cijene po kojoj sam prodao fantom fantomu cijena čak malo pala znači za 5,12, a projekt koji sam objavio da kupujem, obrazložio zašto kupujem, rekao što očekujem, znači u 30 sati vremena 41,30% je skočio gore, tako da članovi su ispratili, hvala najljepša svima, vi ako niste član kanala, učlanite se, radimo brutalne stvari tamo, ovo će biti luda godina i bit će mi zadovoljstvo da je zajedno provedemo i sa videima koja objavljujem redovno za članove, a sad se vratimo na to što me šokiralo. Treba mi marker, treba mi ploča da zapišem ove podatke, da ih dobro ispratite i da povežete u svojoj glavi zašto je ovo važno, zašto je ovo bitno. Mi smo naviknuli na ovaj način života koji živimo manje više po, po Evropi, tu mi svi imamo mobitel u ruci, ja imam ovaj tablet ispred sebe, vi imate taj iPad na kojem gledate sve ovo, imate doma računalo, imate automobil, imate, živite neki život, primate plaću, imate gradski prijevoz, imate toplu vodu, imate kanalizaciju, znači imamo neki, imamo neki standard, normalni ljudski standard i tako dalje i mi svi razmišljamo kad će cijena Bitcoin eksplodirati, kad će ad taj adoption, kad će se to sve što će se dogoditi, kad će se dogoditi i zaboravljamo na neke podatke, ne zaboravljamo, nego nismo oni znali neke podatke. Službena objava od Ujedinjenih naroda, znači UN, je objavio sljedeći podatak koji je meni frapantan, ali je jako bitan. Znači, 2 milijarde i 900 miliona ljudi u svijetu. 2 milijarde i 900 miliona ljudi u svijetu. Znači, više od jedne trećine, jer se ovako piše jedna trećina valjda piše, 2 milijarde i devetsto milijuna ljudi u svijetu nikad nije koristilo internet. Ja kad sam ovo jučer vidio ja nisam mogao vjerovati. Mi jednostavno zaboravimo nekad koliko je svijet velik, mi jednostavno zaboravimo nekad koliko smo mi mali, mi nekad zaboravimo da postoje i drugi kontinenti i da zaista puno ljudi živi na ovom svijetu i da mnogi nemaju uvjete života kakve mi imamo. 2 milijarde i 900 miliona ljudi. Zašto je ovo važno? Za sljedeći podatak. Elon Musk i projekt Starlink. U ovom trenutku do, do današnjeg dana po posljednjim podacima 4.000 4.000 satelita je lansirano u orbitu u ovom trenutku i već su okružili cijelu zemaljsku kuglu, znači u ovom trenutku još uvijek će ih lansirati, međutim preko 4000 ih je već satelita Starlink cijelu zemaljsku kuglu su okružili i kad projekt krene, kad projekt krene u cijelom svijetu će preko ovog projekta biti dostupan internet. Je li vam sad jasno u kojem pravcu idem? Idemo dalje. Ja sam jučer rekao onaj podatak na, na, videu, je se vidi ovdje, jedan za jedna milijarda i četiristo miliona ljudi na svijetu, jedna milijarda i četiristo miliona ljudi na svijetu, nema bankovni račun znači za njih transakcije ne postoje tamo u africi a, ako želite platiti nešto onda ima, dobijete neki tamo ovaj, u dućanu znači u dućanima se to plaća a, u, u mnogim zemljama znači kad idete kupiti a, kruh u dućan onda tamo u dućanu platite preko neke potvrde struju vodu režije što li već plaćate i tako dalje jer nema nema bankovnih računa i sad vi vežete lagano priču lagano stvari se slažu. Kad sam gledao prošle godine Bitcoin konferenciju u Africi, što su sve govorili, nije mi to baš nekako sjelo, nisam dobro mogao povezati gdje to ide. Međutim, kad ja sad povežem priču, kad ja sad vidim 2 milijarde i 900 milijuna ljudi u svijetu koji ne znaju što je internet, koji ga nikad nisu koristili, sateliti koji će im svima omogućiti korištenje interneta i taj unbanking koji dolazi to rješenje za sve njihove probleme koje se zove Bitcoin. Nema mobilnog bankarstva, nema odlaska u banku, nema keša, bit će dovoljno QR kod, skeniraj, primi, pošalji i najvažnija stvar od svega, kad sve ove podatke vidimo, kad sve ove podatke vidimo, kad sve ovo sumiramo, mi, rekao sam na početku, mi nekad zaboravimo koliko smo mi mali, mi nekad zaboravimo koliko smo mi mali, koliko je svijet velik, međutim, u kriptu smo, a puno puta zaboravimo još jednu stvar. 21, 21 milijon. Bitcoina može biti samo 21 milijon. I tek je krenulo ovo što se sad kuha, ovo što će biti u budućnosti koja će nas samo zaskočit, a da nismo ni svjesni jednostavno puno, puno nas, puno vas će se za koju godinu hvata za glavu i reći čovječe, gdje smo pogriješili, zašto smo tamo hvatali neke šitare, ispred očiju nam je bio, a mi smo bili slijepci. Vidimo se uskoro.